Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjaluk i materijalne vrijednosti i vjernicima i nevjernicima, i zato nikada na osnovu materijalnih stvari ne sudimo i ne merimo ljude, ali vjeru daje samo vjernicima, i zbog toga molimo Allaha da naš dolazak na mjesto gdje se traži znanje bude ako Bog da znak da nas on uzvišeni voli. Salavat i selam poslanikovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i onima koji istinu nosi do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, nas je gospodar uzvišeni počastio da budemo od onih koji se mogu družiti sa riječima njemu najdražeg stvorenja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I vi svi znate, kada budete u nekom društvu, na nekom skupu, u nekom sohbetu, i gdje se priča o temi koja vas previše ne interesuje, vaše srce i vaše uši su, da kažem, isključene. Ali kad se spomene ona tema ili ona osoba koja je draga vašem srcu, odmah se uho tvoje budi. Odmah se okrećeš i želiš da više o tome znaš, više o tome da slušaš, da i ti neki svoj doprinos daš. Zbog čega je to tako? Zato što svako voli da se spominje i da bude u društvu onoga ako stane u njegovom srcu. Dakle, svako spominje ono što voli. I zamislite, mi se trudimo kroz ovu našu halku hadisa i nastojimo, volio bi da to uvijek imamo na umu, kao dovu gospodaru dok dolazimo ovdje. Gospodaru, mi spominjemo tebi najdraže stvorenje. Mi spominjemo tvoga miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mi spominjemo onoga koji će jedini na sudnjem danu, koji neće kazati da se boji i brine za sebe, već će kazati moj ummet, moj ummet. Samo gospodaru, zato što želimo da ljubavlju prema tebi najdražim stvorenjem dođemo do tvoje ljubavi. I neka uvijek ta dova, i neka uvijek to bude u našem razmišljanju, jer čim spominješ stvorenje koje Allah najviše voli, ako Bog da nada se da ćeš imati lijepo mjesto kod gospodara svih svjetova. I zaista je to nama velika blagodat od Allaha dželešanuhu.